Deus, quisque em glas mor. Nesta paz é o Koně bude svého, Gospode, Gospode, koče ostatí. Naše pokojne svom vječnom kraljici. Daj im uživati nebesku radost s tobom i sa svetim učenicima po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni daruj im Gospodine. I vječno vječna svjetla njima. Počivali u miru. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Idi se u miru. Bogu hvala. Oh, me.